Sedmica odmiče, dani prolaze, situacija na Kosovu i Metohiji se ne smiruje. Plamen što tinja u pozadini prijeti da se razbukta, pogotovo nakon što su jedinice vojske Srbije u garnizonima Raška i Novi Pazar u povišenoj borbenoj gotovosti. Ministar odbrane Nebojša Stefanović rekao je kako na ovaj način Srbija želi pokazati kako neće dopustiti pogrom srpskog naroda. Dodao je da ovo nije provokacija, već samo spremnost za zaštitu srpskog naroda. Nažalost, i najnoviji događaj prebijanje Srba. Sve ono što se dešava ukazuje koliko je predsjednik bio u pravu kad je govorio da će se to dešavati. Da je to deo organizovane kampanje, naglasio je Stefanović. On tvrdi kako predsjednik Srbije Aleksandar Vučić povlači odlične poteze koji imaju za cilj deeskalaciju trenutnog stanja, ali da je trenutno svaka provokacija Prištine išla kontra od toga. Mi ćemo nastaviti da radimo svoj posao nikoga ne provocirajući, ali po nalogu predsjednika biti spremni da zaštitimo svoj narod, naglasio je Stefanović. Stefanović je naime sa načelnikom generalštaba generalom Milanom Mojsilovićem posjetio pripadnike vojske Srbije u garnizonima u Novom Pazaru i podsjećamo vas, na prijelazima Jarinje i Brnjak na sjeveru Kosova od ponedeljka traje protest Srba zbog primjene novih mjera vlade Kosova, a koje se odnose na srbijanske registarske tablice. Za to vrijeme postoji saradnja između lokalnih srpskih političara i policije Kosova. Potpredsjednik srpske liste Igor Simić i gradonačelnik opštine Zubin Potok ovih dana su snimljeni kako na prijelazu dolaze sa specijalnim jedinicama kosovske policije, odnosno kao pratnja policajcima tokom promjene smjene.